Četvrtak, 21. svibnja, bio sam jučer u Brežicama sa Kovačem i ekipom. Malo smo pospremali, slagali tamo, kosili. Bilo je puno zanimljivih ljudi tamo. I sve u svemu smo se lijepo podružili. Evo, ja se malo brijem. Idem delat sad. I više manje to je to. Trebam još pojest neke. Obuć se i mogu ići. Pa se vidimo sutra. Bye.